Polaganjem crvenih ruža i paljenjem svijeća kod spomenika pukovniku Predragu Matanoviću obilježen je Dan oslobođenja grada Petrinje kao i Dan hrvatskih branitelja grada Petrinje. Darko Dumbović, predsjednik koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Petrinje, kazao je kako će 6. kolovoza 1995. godine biti zauvijek upisan u petrinjsku povjesnicu. Svima nama koji smo sudjelovali, bili sudionici u ovoj rasnoj akciji Oluja, pogotovo 6. kolovoza, oko 6 sati jutra smo ušli u grad Petrinju, kad su hrvatske snage, znači, koje su činile i pripadnici 2. gardijske brigade, pripadnici ratne policije Petrinja, pripadnici specijalne jedinice policije, pripadnici naše 12. domorodske pukovnije. Kad smo se sreli, tada još uvijek na trgu Josipa Broza, kasnije naš na trgu hrvatskih branitelja, to je trenutak koji je vrlo teško opisati, to treba jednostavno doživjeti. Nema toga koji će reći kako se tog trenutka osjećao. Veličanstveno, veliko, cijeli svijet je bio naš. Jer nakon 4 godine, kad se vratiš ovoj kući ili onome što je od nje ostalo, ništa taj trenutak ne može zamijeniti osim ako ga osobno doživiš. Naravno da svima je jasno da je Petrinja bila, kako bi vojnički rekli, vrlo tvrd orah, da je skoro polovina poginulih prva dva dana akcije poginula na području u Petrinji Kotar Šuma. To govori koliko je bila ovdje želja, znači, i ondašnje na takozvani Jugoslavenske narodne armije i pripadnika vojske Republike Srpske i vojske SAO Krajine, a i četničkih postrojbi da se odali ne maknu, da zadrže to. Međutim, snažni stroj hrvatskih sinova koji je okupio elitu i gardijskih brigada, domorodskih pukovnija i policije, jednostavno ih je pomeo. I došli smo u naš grad i nadam se da će za vijeke vijekova Petrinja biti hrvatska i slobodna dijaspora. Petrinja je tijekom Domovinskog rata izgubila 598 osoba, vojnih i civilnih žrtava, 303 vojnika i policajca, za 89 osoba još uvijek se traga i vode se kao nestali. Brojna izaslanstva položila su ruže i upalila svijeće podno spomenika na Senjaku, a u ime grada Petrinje to je učinila i petrinjska gradonačelnica Magdalena Komes. Evo, na današnji dan imamo zapravo razloga i za žalost s jedne strane, ali i za itekako veselje s druge strane. Dakle, s jedne strane izražavamo duboku žalost za svim poginulim braniteljima koji su svoje živote utkali u slobodnu nam Hrvatsku i Petrinju. A s druge strane, na današnji dan, dakle, slavimo oslobođenje Petrinje. Svim petrinkama i petrincima čestitam današnji dan, dan oslobođenja Petrinje i novi dan koji slavimo, Dan hrvatskih branitelja grada Petrinje. Predsjednik koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata Darko Dumbović svečano je izaslaniku predsjednika Republike Hrvatske Marijanu Marekoviću uručio hrvatsku zastavu, dok je gradonačelnici Petrinje Magdaleni Komes hrvatsku zastavu uručio Zlatko Iskrić, predsjednik udruge ratnih veterana, veterana grada Petrinje. Ratnom gradonačelniku Petrinje Josipu Dolencu hrvatski barjak uručio je Stjepan Galijan. Prigodnu molitvu kod spomenika predvodio je trajni đakon Vjekoslav Uvalić, dok je u glazbenom dijelu nastupila Klapa Kvirin. Svi okupljeni na Senjaku dočekali su i ultramaratonca Branka Šubića, koji je ovim činom okončao svoj treći etapni ultramaraton Dubrovnik-Knin-Glina-Petrinja. Branko je ultramaraton započeo 27. srpnja na Srđu u Dubrovniku, a sve to povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja, kao i Dana oslobođenja Petrinje i Dana hrvatskih branitelja grada Petrinje. Nakon 11 dana, 513 prijeđenih kilometara, više od 610 tisuća koraka,
prolaz ka kroz 5 županija i 11 gradova te 3 općine, Branko Šubić je uspio u svom pothvatu. Sretan sam da sam uspio u mom naumu, a to je petogodišnji projekat i ovaj zadnji treći ultramaraton. Evo, presretan sam i hvala svima koji su bili prisutni ovdje, da se stvarno zahvalimo od srca žrtvama Domovinskog rata. Hvala njima, hvala živućim braniteljima i hvala svima. Ni sam još ne znam, mislim da ću tek naići, ali bilo je jako teško, bilo su velike temperature, 46, što na asfaltu govori i preko 55, 56. Bilo je jako teško, bilo je jako uzbrdica, bilo je svega i svačega, ali volja, glava i želja da će se desiti ovo što se danas desilo me terala da dođem i da nema stajanja. Prekrasne su reakcije bile, ljudi su nas zaustavljali po cesti, pljeskali cijelo vrijeme, navijali, ovi iz auta, dočekivanja, sportaša je bilo jako puno ove godine što me jako iznenadilo, s čim sam zaista ponosan, mlade djece i mislim da tako i trebamo. Ne znam što reći, hvala svima i poruka mlađima, sanjajte, ja sam sanjao, hvala vam. Uz obilježavanje Dana oslobođenja Petrinje i Dana hrvatskih branitelja grada Petrinje, današnje svečanosti nastavljene su proslavom blagdana Preobraženja Gospodnjeg u istoimenoj Petrinjskoj župi na Slatini. Misnoslavlje predvodio je sisački biskup monsignor Vlado Košić u zajedništvu sa župnikom ove župe Damirom Cekovićem i svećenicima Petrinjskog dekanata. Povodom 10. obljetnice ove župe, biskup Košić je blagoslovio mozaik postavljen unutar crkve, a uz brojne vjernike misnom slavlju nazočili su i predstavnici grada Petrinje predvođeni gradonačelnicom Magdalenom Komes.